Dugorešani imaju prilike postati aktivni u zajednici kako bi zajednički riješili određeni problem zajednice u kojoj žive ili razvili pokoju zanimljivu ideju. Evo kako. U Dugoj Resi predstavljen je program Aktivni u zajednici, koji provodi Zaklada za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva u ovoj godini. Cilj je upoznati ljude s društvenim kapitalom. I razgovarati o tome što je društveni kapital, upoznati šire zajednice o čemu se radi, da su to u stvari sami ljudi i sama neka mogućnost koja postoji u svakoj toj zajednici, koju čini i znanje i iskustvo, ali i možda neka infrastruktura koja postoji, koja može doprinijeti nekom rješavanju nekih problema, može nekom boljitku života u pojedinoj zajednici. Ovim putem želi se potaknuti građane da predlože svoje ideje koje bi mogle poboljšati život u pojedinoj zajednici. Javlja se potreba da se na neki način ljudi povezuju i umrežuju, razmjenjuju neka svoja znanja, iskustva, poznanstva, mogućnosti i što god. Znači, stvara neko zajedništvo tamo gdje živimo. Sve veća je potreba, pogotovo u većim mjestima gdje se ljudi danas zaista možda čak ni u susjedstvu ne poznaju. Tako da to je neki razlog zašto smo i sa Nacionalnom zakladom za razvoj civilnog društva krenuli u provedbu ovog programa. Nakon predloženih ideja, zajednički bi se odabrala najbolja. Napravio bi se plan i do kraja godine bi barem jedna od tih ideja bila realizirana. To može biti i uređenje neke javne površine, nekog parka, neke šetnice, ali može biti neki društveni sadržaj koji će zaživjeti, koji će biti samoodrživ. Vidjet ćemo, evo, zaista je individualizirani pristup i svaka lokalna zajednica će reći ono što oni žele da napravimo do kraja godine. Ovakav program provodit će se na području 5 županija, Istarskoj, Primorsko-goranskoj, Karlovačkoj, Sisačko-moslavačkoj i Krapinsko-zagorskoj.